Čast i zadovoljstvo je moje biti na ovom mjestu. Nakon 4,5 godine treneram Dinama, najbolje znam koliko je to velika stvar i stvarno sam ponosan i zahvalan odgovornim ljudima u Dinamu da su me izabrali ponovo da budem na čelu ovoga kluba kao trener. Zahvaljujem se gospodinu Zajecu, zahvaljujem se Marku Mariću, ali svima onima koji su sudjelovali u mom dovođenju. Kažem, znam što je Dinamo, znam pritisak Dinama, znam kako se ovdje treba raditi, vjerujem da ću nastaviti tamo gdje sam stao negdje u 4. mjesecu 2020. godine. Isto bi se ovom prilikom zahvalio mom bivšem klubu Union Berlinu koji je stvarno gospodski riješio prestanak suradnje između mene i njih, posebno gospodinu Dirku Zingleru, predsjedniku koji je stvarno gospodski završio naš odnos i mogu o tom klubu i o tim ljudima s kojima sam tamo radio stvarno reći samo najbolje i najljepše riječi. Isto zahvala uopće zbog šanse koju sam dobio u Union Berlinu. Evo sad sam tu, maksimalni fokus na ono što slijedi, to je već utakmica s Lokomotivom i uvjeren sam da ćemo skupa sa našim navijačima već sutra potvrditi ko smo i šta smo i da smo najbolja momčad u Hrvatskoj.